Blagdan Velike Gospe podsjeća nas da je Marija, majka Isusova, po završetku svog zemaljskog života uznesena tijelom i dušom u nebo. Ona je znak nade za sve nas, pokazuje nam put kojim trebamo ići da bismo stigli k Bogu. Ova molitva upućena je njoj, našoj nebeskoj majci, da nas štiti, vodi i zagovara pred Gospodinom, posebno u trenucima kada nam je srce teško ili put nejasan. Molitva. Blažena Djevice Marijo, majko našega Spasitelja, na dan Tvoga uznesenja u nebo okrećem srce k Tebi s ljubavlju i pouzdanjem. Ti si majka koja nikada ne ostavlja svoju djecu. U Tvojim rukama nema izgubljenog slučaja, nema suze koja nije obrisana, nema rane koju Tvoja majčinska ljubav ne može izliječiti. Zagovaraj me kod svoga Sina Isusa, da moj život bude ispunjen vjerom, nadom i ljubavlju. Pomozi mi da u trenucima kušnje ne posustanem, da u vremenu radosti ne zaboravim na Boga i da u svakom koraku prepoznajem njegovu prisutnost. O Marijo, kraljice neba i zemlje, štiti moju obitelj, prijatelje i sve koje nosim u srcu. Budi nam svjetlo u tami, snaga u slabosti i putokaz prema vječnom životu. Amen.